U prethodne tri epizode posebnog izdanja poduzetničkog mindseta donijeli smo vam poruke i priče o poslovnim putovima brojnih hrvatskih poduzetnika, kao i panel Kriza kao prilika, koji su svi održani na lipanjskom izdanju studentske konferencije. U četvrtoj ujedno i posljednjoj posebnoj epizodi pogledajte drugi dio panela Kriza kao prilika, kao i razgovor direktora tvrtke Q Filipa Ljubića sa studentima Darijom Babok i Lovrom Šojićem o njegovom bogatom poduzetničkom iskustvu. Ne propustite posebno izdanje emisije Poduzetnički mindset, posvećenog studentima i mladim poduzetnicima. U ponedjeljak 24. kolovoza u 21 sat samo na N1 televiziji.